ovogodišnji jesenski velesajam pokazuje nastavak uspješne tradicije Zagrebačkog velesajma koji je na svoj način izložba ukupnog hrvatskog gospodarstva. Istaknuo je predsjednik Republike dr. Franjo Tuđman nakon obilaska izložbenih prostora 75. Zagrebačkog velesajma. I ova izložba govori da je hrvatsko gospodarstvo uspjelo prebroditi ne samo krizu koja je bila rezultat posljedica agresije, razaranja zemlje i svega što nam je Domovinski rat donio kao nužnost u rješavanju prograničkog pitanja, nego i da je hrvatska privreda uspješno prebrodila utjecaj i gospodarske krize, a i krize koja je izravno bila nametnuta Kosovskim ratom, rekao je predsjednik Tuđman. Na ovogodišnjem velesajmu izlaže gotovo 2200 izlagača, od kojih je više od polovice iz inozemstva, a traje do 19. rujna. Hrvatski i jugoslavenski pravni zastupnici u sjedištu Međunarodnog suda pravde u Den Hagu na prvom su radnom dogovoru s predsjednikom suda razgovarali o proceduri po kojoj će se postupati u hrvatskoj tužbi protiv Beograda za genocid počinjen u Hrvatskoj. Na susretu s predsjednikom suda, Amerikancem Stevenom Schwebelom, na kojemu su Hrvatsku predstavljali ministar pravosuđa Zvonimir Šeparović, američki odvjetnik David Rifkin i hrvatski veleposlanik Jakša Muljačić, dvije strane izjasnile su se da će im svakoj biti dovoljno 6 mjeseci za izradu podnesaka. Hrvatska prva obrazlaže tužbu popraćenu dokazima. Predstavnici Beograda već su najavili ulaganje protutužbe, rekao je ministar Šeparović, ocijenivši da je snaga argumenata na našoj strani. U bombaškom atentatu počinjenom u jednoj zgradi u Moskvi poginulo je 55 osoba, među kojima 6 djece, što pojačava psihozu nakon vala islamističkog terorizma u Rusiji, gdje je nakon 31. kolovoza u atentatima poginulo 207 osoba. Osmerokatnica u kojoj je živjelo 130 ljudi uništena je bombom od 200 kg TNT-a. Samo su 4 osobe preživjele i spasioci strahuju da će konačni broj poginulih biti oko 100. Prvi zamjenik ruskog premijera, Asionenko, rekao je da su vlasti identificirale i pritvorile osumnjičene za nedavni val bombaških napada. Predsjednik Tuđman primio je Klausa Kinkla, zastupnika u Bundestagu, bivšeg vicekancelara i ministra vanjskih poslova Savezne Republike Njemačke. Tijekom susreta razmotreno je stanje u okruženju, bilateralni odnosi Hrvatske i Njemačke, te odnosi Hrvatske i euroatlantskih integracija. Njemačka i Europa očekuju da Hrvatska usko surađuje s Haškim sudom za ratne zločine i da postavljene zahtjeve ispuni, što je bitna pretpostavka za njezino daljnje približavanje Europskoj uniji, rekao je Kinkl tijekom svojeg posjeta Zagrebu. Klaus Kinkl susreo se s premijerom Matešom i ministrom vanjskih poslova Granićem. Sjeverozapad Turske ponovno je pogodio potres nešto slabiji od onoga 17. kolovoza. Prema najnovijim podacima poginulo je 7, a ozlijeđeno 200 osoba. Epicentar potresa jačine 5,8 stupnjeva po Richterovoj ljestvici bio je na području grada Izmita, 75 km jugoistočno od Istanbula. Preživjeli se sada nalaze pod vedrim nebom. Štete su ponovno velike. Međunarodni monetarni fond pomoći će tomu području s 330 milijuna američkih dolara. I ministri vanjskih poslova zemalja Europske unije dogovorili su slanje financijske pomoći Turskoj i već najavljenom povoljnom financijskom zajmu od 635 milijuna dolara dodali još 205 milijuna u gospodarskoj i rekonstrukcijskoj pomoći. Za njemačkim političkim strankama još je jedan izborni vikend, a za vladajuće socijaldemokrate njemačkog kancelara Gerharda Schrödera još jedan izborni poraz. U istočno-njemačkoj saveznoj državi Tiringiji na izborima za parlament SPD ne samo da je izbačen iz vlade, nego je zauzeo 3. mjesto iza pobjedničkih kršćanskih demokrata i reformiranih komunista. To će oporbenim strankama dati većinu u parlamentu, što će otpor predloženim gospodarskim reformama kancelara Schrödera učiniti još žešćim. Ništa bolje SPD nije prošao ni na općinskim izborima u sjevernoj Rajn-Vestfaliji. U tradicionalno SPD-ovskim gradovima, te najmnogoljudnije njemačke savezne države, kršćanski su demokrati dobili većinu. Analitičari drže da su birači već siti Schröderove nemogućnosti da smanji gotovo rekordnu nezaposlenost od 10,3%, a nezadovoljni su i njegovom politikom smanjenja socijalne potrošnje. Odluka službene Džakarte da dopusti mirovnim snagama UN-a dolazak u istočni Timor digla je na noge prosvjednike, uglavnom studente, nezadovoljne popuštanjem njihove vlade pred pritiskom međunarodne zajednice. Sumnjajući u njihovu neutralnost, Indonežani među stranim vojnicima ne žele vidjeti vojnike iz Australije, Novog Zelanda, Sjedinjenih Država i Portugala. Iako Indonezija ne želi Australca, oni se pripremaju za vodeću ulogu u operaciji u istočnom Timoru i najavljuju svoj dolazak za najmanje 3 dana. Za to vrijeme priprema se hitna pošiljka medicinske pomoći i hrane za oko 200 000 raseljenih stanovnika istočnog Timora.
UN strahuje za živote izbjeglih, jer bez humanitarne pomoći prijeti im smrt od gladi. Ni nasilje na civilima ne prestaje. Vrijeme će biti sunčano, a u kopnenom području ujutro mjestimična magla. Na Jadranu ujutro ponegdje umjerena bura, a poslije podne jugo i jugozapadnjak. Najviša dnevna temperatura do 28 stupnjeva, na Jadranu do 31 Celzijev stupanj. Rodi grožđe, kada rodi vinograd na Savi, kada vam Opel Rekord doživi rekordnu starost, kad procvjeta kožno cvijeće, kada žena mužu sagradi brod i kad ljudi budu jeli glinu, značete da je stigla živa istina. Samo u rujnu, samo utorkom, samo na prvom programu. Nova živa istina. U filmskoj noći s Brianom De Palmom, žrtve rata. Istinita priča o zločinu nekolicine američkih vojnika u Vijetnamu. Sean Penn u ulozi nasilnog narednika i Michael J. Fox u ulozi vojnika kojemu se pokušava suprotstaviti. What is it? Everybody else is up for this.